Borim se sa viškom kilograma od svoje 8. godine. Najgora faza bila je 140 kilograma. Ja sam Patrik Pucko, imam 24 godine, dolazim iz Sesveta, bavim se glazbenom produkcijom i studiram teološko-religijske znanosti. Ovo je moja priča. Borim se sa viškom kilograma od svoje 8. godine. Najgora faza bila je 140 kilograma. Tamo ne, krajem 2014. godine. Tada sam odlučio smršaviti. Od kraja 2014. godine do kraja 2017. godine sam smršavao 30 kg. Od kraja 2017. godine na svoj rođendan odlučio sam prekinuti sa tom zabranom i početi jesti opet i piti sve, no mislio sam krenuti u teretanu kako bi ostao u deficitu. No to se nije dogodilo, previše sam uživao u hrani i nisam baš krenuo u teretanu kako sam mislio, da puno vježbam, barem 2 sata dnevno. I kilogrami su se lako počeli vraćati. Tako sam u godinu dana do prosinca 2018. godine ponovno se vratio na 140 kg. Svidjelo mi se kako sam izgledao sa 110 kg i odlučio sam krenuti ponovno u proces mršavljenja 1.1.2019. godine sa svojim programom kojim sam nazvao Iz fore XXL2L by Patrik Pucko. Najteže mi je bilo krenuti upravo s tim programom zato što sam nekoliko puta počinjao i prekidao tu dijetu od prilike 2-3 puta u 4 mjeseca. I zato sam samo smršavio 5 kg do 2.5.2019. Jednostavno, bila mi je privlačna hrana i mislio sam ili ću se toga riješiti pa krenuti na taj način, ili ću jest tu hranu, a opet u teretani biti dugo. Konačno 2.5.2019. godine sam krenuo sa svojim programom kako treba. Znači, bez prekidanja, i tako sam onda u 14 mjeseci do 1.7. ove godine uspio skinuti ostalih 45 kg. U tih godinu i 2 mjeseca odrekao sam se sljedećih namirnica. Slatkiše, slastice, sladoled, mliječno slatko, slatko iz pekare, pekarski proizvodi, tijesto, brza hrana, grickalice, zaslađene žitarice, čak ni one fitness nisu dobre. Ove namirnice koje sam nabrojao trenutno na jedan, samo malo da vidim, 434 dana ili 10.500 sati. Od pića, znači naravno nijakav sok, gazirani, negazirani, alkohol, ništa. A pio sam, znači jeo sam meso, puretinu, piletinu, može drugo meso ako se pripremi na zdrav način, ali bolje bijelo meso. Rižu, jaja, žitarice, juhu, voće i povrće. A pio sam vodu, čaj, mlijeko i cijeđeno voće. Uz tu prehranu, naravno, važno je i kretanje, tako da sam minimalno 3-4 puta tjedno hodao svaki dan oko 1,5-2, 10 km. Prije to bilo manje, sad brže hodam. Vježbao sa bučicama i u teretani i tako neke vježbe sa tijelom. Važno je napomenuti da nisam jeo iza 19 sati i da sam imao razmake između večera i doručka barem 16 sati. I važno je svaki dan ostati u deficitu da se potroši više kalorija nego što se unijelo. Zato sam u biti sa odricanjem od ove hrane si to omogućio. Prvi put kad sam smršavao 30 kg, onda mi je puno pomogla aplikacija u kojoj sam pratio napredak, znači svaku sekundu, sat, dane, koliko je prošlo od kad sam zadnji put jeo slatkiše. Uspio sam zato što kad vidiš da nisi 100 dana jeo slatkiše, dođe ti pa ajmo 150. I tako opet i opet i eto došlo na 1150 dana. I to me baš ono motivirajuće jako zato što kad nekome sam to spomenuo, uvijek kaže da ne može ni 2 dana bez slatkiša, pa mi onda to još bude draže što sam to uspio. U prvih 5 mjeseci sam 10 kg samo skinuo, što znači da ne je to tako brzo. No onda se nešto promijenilo u meni i krenuo sam sve brže i brže i tako da sam svaki tjedan skinuo barem kilo. Kad vidim svoju fotografiju kad sam imao 140 kg, rastužim se i ne mogu vjerovati da sam uopće tako izgledao. Jer promijenio sam se i u glavi i u tijelu,
potpuno zaboravio da sam tako izgledao i da sam ikad bio debel. Postaneš novi čovjek kad se riješiš viška masti. No iako sam tužan, istovremeno sam sretan kad vidim što sam postigao svojim trudom, odricanjem i molitvom i smatram da to svatko može postići samo ako ima ako je dovoljno odlučen u tome. Smatram da sam se počeo debljati sa 7 godina kad mi je preminula sestra Patricija koja mi je dala ime. I onda smo počeli više jesti slatkiše, nekako podsvjesno, kako bi tu tugu onako smanjili. I to ja mislim je jedan od razloga zašto se počeo debljati. Kao i svi ljudi koji se bore s prekomjernom težinom, tako sam i ja doživio ruganje u djetinjstvu. Svi znamo kako su danas djeca, vole se rugati svemu, pogotovo kad se neko bori s prekomjernom težinom, govoriti di si debel i tako nešto. To sam tada prihvaćao srcu, ali danas znam da nije problem u meni nego u njima. Na mojem putu najveća podrška su mi bili naravno roditelji, obitelj i najbolji prijatelji. Smatram da je ovaj moj način mršavljenja bolji i zdraviji od nekih u nekim emisijama gdje ljudi smršavaju ovoliko kilograma i više za negdje 4-5 mjeseci, dok ja sam ovu godinu i pol. Naprimjer, ja nemam problema sa viškom kože. Na mom putu mršavljenja je bila bitnija prehrana nego treniranje. Zato sam i rekao da sam trenirao ne znam, svaki drugi dan ili 3-4 dana tjedno. Ali naravno, prehrana se držao svaki dan jer je to važno. I bio sam u deficitu uvijek, skoro. I važno je nekad održati kilažu na koju dođete. Naprimjer, smršavite 10 kg i onda ostanite na tome barem 2-3 tjedna, pa onda opet možete kilo i tako dalje skidati. Sa 140 kg imao sam i neke zdravstvene probleme, kao što je visok tlak, teže disanje, pa ono, ništa se i ne da raditi. Naprimjer, hodaš po 15 stepenica, odmah brže srce kuca i teže dišeš. I to je loš život. Ja sam jedan od primjera da se može u kratkom roku postići cilj, ne treba se gladovati, samo treba paziti što se smije unositi u organizam, a što ne. I kretati i paziti da ste u deficitu, odnosno da potrošite u danu više kalorije nego što ste unijeli. Imati neki cilj u životu je jako važno. Da imaš ispunjene dane i da imaš nešto čemu ćeš se nadati i veseliti kad to ispuniš. A onda si zadaš novi cilj i tako dalje. Ja sam svoj prvi cilj ispunio. Sljedeći cilj mi je do 1.7.2021. godine izdefinirati tijelo, a to ću uspjeti tako što ću ostati na ovoj prehrani, povećat ću kardio, vježbe i vježbe jakosti. Smršavao sam 50 kg u godinu i pol zato što sam imao viziju sebe. Točno sam se zamislio kako ću izgledati i sad tako izgledam. Tako sam sad zamislio kako ću izgledati druge godine i vjerujem da ću to postići.